ajmo ovako, jako zanimljiva tema, po meni brutalna tema i brutalna vijest da bi shvatili jednu malo jaču širu sliku o čemu se ovdje zapravo radi. I zato vas pozivam, ostanite, za 9 sekundi nastavljamo. Veliki pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kripto Teme. Ako vas zanimaju kriptovalute i kripto teme na pravom ste mjestu, ovdje govorimo moja vlastita mišljenja. Ništa nije financijski, niti kripto savjet tako se ne smije shvatiti. Ako vam taj dio nije jasan, odmah napustite ovaj video. Preuzmite odgovornost za sebe. Hvala vam najljepša. Ovako, jedna jako zanimljiva tema. Prije te teme napomena www.kriptoteme.io. Naš portal svakodnevno najnovi vijesti iz kripto svijeta prenosimo, pa kasnije bacite malo oko, zapratite što se tamo događa u posljednjih mjesec dana na 25 tisuća posjetitelja. Hvala vam svima ljudi. Hvala vam najljepša od srca. A mi sada idemo do Warren Buffeta, idemo do najvećeg investitora u povijesti, mnogi mu tako tepaju. Međutim, ove nove generacije kažu nikad ne prihvaćaju savjet od starca. Znate, čovjek ima preko 90 i nešto godina i jedan je od najvećih Bitcoin hejtera. To je podatak koji već vjerojatno poznate. On mrzi Bitcoin, sve vezano za Bitcoin i smijava se sa Bitcoinom već godinama u svim svojim javnim nastupima. On govori da je Bitcoin jedna ponzi, ponzijeva šema, da to je to jedna velika prevara, da će otići na nulu, da od toga nema ništa, da on tamo nikad ne bi investirao i tako dalje. Ok, super, poštujemo. Međutim, taj isti Warren Buffett je vlasnik Nubanka. 80 milijuna korisnika u Južnoj Americi, jedan od lidera, jedan od giganata znači, jedna od najvećih banaka tamo. Pazite, moram ponoviti ovu brojku, ljudi. 80 milijuna i 400 tisuća korisnika Nubank ima. Warren Buffett je jedan od vlasnika ove banke. I sad dolazimo do one rečenice. Ne gledajte što govore, nego gledajte što rade. Znate koja je velika vijest? Baš ovaj Nubank, je upravo objavio da će svim svojim korisnicima omogućiti withdraw bitcoina, što znači da će sada korisnici moći sa Nubank povući svoj bitcoin direktno na svoje novčanike ili negdje na menjašnice ili na bilo koju bitcoin adresu. Tako da, jedno govore, drugo rade. Ljudi, vidimo se uskoro. Bacite oko na naš portal, samo kliknete ovdje i odmah vas baca na portal, a u 8 sati večera se vidimo u live streamu samo za Jumbo članove ovog kanala. Hvala vam lijepo i vidimo se. Pozdrav!